Tema ovog kratkog videa biti će hedera, ukrašću vam minuticu dvije vremena, reka bi čuka, kaže minuticu dvije pa bude malo više, ali bože moj što ćemo, ovo je treći video danas, za prošla dva niste dobili obavijest, YouTube nije slao obavijest, tako da znate da ćete na kanalu pronaći još videa od danas i naravno www.kriptoteme.io danas čak 13 novih članaka, svakako poziv svima malo da zapratite našu web stranicu, naš news portal, zaista trudimo se iz dana u dan i vjerujem da će vam i sadržaj i na toj stranici biti zanimljiv, da ćete pronaći dosta zanimljivih stvari, za vas mi sada idemo na Hedera, idemo na H B A R Hedera. Mnogi se pitaju, mnogi se pitaju što se dogodilo danas, koje su to pozitivne vijesti danas i naravno večeras u 9:15 imamo live stream. Ako imate vremena, naravno pridružite nam se u live streamu 9:15 večeras, a mi idemo na Hederu. Hedera nije jedan od onih projekata u kojem imam nešto pretjerano puno ja mislim, rekao sam jednom prilikom, mislim da nemam, a možda maksimalno 3% svog portfelja, portfelja mi je hedera, nešto sitno stavljam i to je to, međutim danas malo se to nešto zazelenilo, e, koje su to vijesti danas, koje su se dogodile, e, evo ovo je, od, ovo je sad kad gledamo na all, kad kliknemo, znači ne mjesec, danas 7 dana i tako dalje, hedera je zaista na svojim vrhuncima bila na 48 centi, e, veliki rezultati, od skoro od puta devet skoro puta devet tako nešto odavde da li na pragu ovih vijesti da li u idućem bulu hedera može napraviti puta dva puta tri možda sa ove cijene to ćete ipak morati sami procijeniti za sebe ne bi se upuštao u takve, uh, takve procjene međutim želim vam pokazati vijest koja je danas izašla znači hbr fondacija hedera idu u veliku suradnju Idu u veliku suradnju, znači uh, Kia i Hyundai, dva velika svjetska brenda, svi znate što je Kia, svi znate što je Hyundai. Novi sustav praćenja CO2. Hyundai i Kia radit će na način da će tu ukomponirati uh, umjetnu inteligenciju i blockchain tehnologiju, a blockchain tehnologiju kad su odlučili da će odabrati, odlučili su od svih partnera koji postoje da će raditi sa HBR, sa Hederom, sa HBR Foundation. Tako da je ovo zaista za njih velika, velika vijest. Imamo neka trenutke kad imamo. Velike vijesti u krivo vrijeme. Evo, meni baš sad ova vijest izgleda tako. Nije euforija na tržištu, nismo ušli u neki veliki jaki bul, nismo u trenucima da Bitcoin eksplodira, da, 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 ljudi luduju, da svaki dan iskaču vijesti iz paštete vezano za kriptovalute i onda u tom nekom ludilu u zanosu milijuni ljudi ulaze u kripto i onda neko pročita vijest Hedera, HBR, Kia, Hyundai, Euforia i kažu idemo kupiti. Tako da neka moja procjena je, ne moram ja biti u pravu, ali osobno mislim da neće cijena reagirati na ove vijesti jer jednostavno takva je situacija trenutno na tržištu. Ali svakako vijest treba pozdraviti. I nemojte zaboraviti videa ako niste pogledali danas su vam na kanalu, u 9.15 se vidimo u live streamu i naravno provjerite www.kriptoteme.io portal, svakodnevno najnoviji vijesti iz kripto svijeta. Vidimo se!